Antena. Draga djeco, dobar dan. A gdje ste vi bili kad je zadnji put Beyoncé pjevala Iz mene? Govorit ćemo danas o važnim temama, o bolešćinama životinjskog porijekla koje opet zaposjedoše cijelu planetu. Pa poslušajmo. Ne pijem i ne jedem niš, po licu imam ospice, uplašen sam kao miš, sve je to od miše groznice. Znojim se i imam tik, joj nešto mi se kvari zdravlje. Žena kaže da sam bi i ik, a možda imam ludilo kralje. Čelo mi već tinja, zatim se osipa, ona vrišti da sam svinja, to mora da je svinjska gripa. Danima već ide vrit, i jecam ko Jeremija, i baš kad oporavim tijelo, stigne nova epidemija. Čudnih bolesti sam sit, i fibra mi je visoka, baby popi paj mi čelo, koronavirus prijeti s istoka. Stvari koje voliš. Antena.